Kad sam bio u prvom razredu, učiteljica je pozvala moje roditelje na razgovor. Moja mama je sva zabrinuta došla idući dan. Učiteljica je vidjela da je vidno uzrujana, pokušala je smiriti, rekla je: "Nemojte se brinuti, gospođo Marija, Igor je dobro dijete, ali šta? Ali ima jako bujnu maštu." "Dobro. Pa znate, recimo prošli sat smo pričali o tome što rade vaši roditelji. A Igor je rekao, moj mama i tata lete balonom, a mama i crta po balonima." Na što je mama rekla: "Da i muk." Naime, moj mama i tata lete balonima, a moja mama i crta po balonima. Moji roditelji su Marija i Tom Miklaušić. Ljudi koji su započeli balonaštvo ili letanje balonima, jedni od, u ovom dijelu Europe. Prije toga imali su oboje uspješne poslove. Tom je imao import-export firmu, mama je imala uspješan butik i onda su se sreli s balonima. Sašili su svoj prvi balon sa svojim prijateljima, pa su nabavili svoj prvi balon i tada više nije bilo povratka. Odlučili su pustiti sve i baviti se balonima. Prvi start-up posao ikad. I sad, to možda nije imalo smisla tad, možda nema ni sad, ali oni su u tome ustrajali. Tom je otišao u Ameriku, dobio svoju pilotsku dozvolu, vratio se nazad, dobio komercijalnu dozvolu, počeo školovanje. Moja mama je uskoro pratila i dobila svoju dozvolu. Nabavili su prvi balon, organizirali su prvi festival prije 30 godina, iduće godine, i osnovali su Balon klub Zagreba. Prolazili su kroz puno toga, puno teških trenutaka. Puno trenutaka na rubu egzistencije kojeg se čak teško osjećati. Ali su ustrajali. Imali su nešto u tom svom sportu, u toj svojoj strasti, neko zadovoljstvo koje ih je guralo da ustraju. Da ne mislite da je to prošlo svršeno vrijeme, moja mama i dalje leti, ovdje je preletila La Manne. Ili Tom i Marija kad pripremaju let sa prvim solarnim balonom u sklopu projekta jednog umjetnika, Tomasa Saracena. Ili Tom koji je i danas menadžer i vodi sve nas na natjecanje i pazi da u našem letenju ostanemo sigurni. Oni su na neki način doživjeli to svoje zadovoljstvo. I žive ga i danas. I nalaze, usprkos svim nedaćama koje jedno letljivo poslovanje nosi sa sobom, svaki dan nađu nekakav razlog za smijeh. Baloni i letenje balonima u njima su izazvali zadovoljstvo koje ih i danas motivira da rade više nego iko kog ja znam i da postižu i gledaju uvijek prema budućnosti. Šta je meni ostalo? 30 godina nakon što je moja učiteljica rekla da imam jako bujnu maštu, ja sam krenuo istim stopama. Baloni su i mene uhvatili u isti vrtlog kao i njih i nisu me nikad pustili. Letenje balonima se pretvorilo i u moj život i ono što ja dobivam iz tog sporta je nešto što je vrlo teško sročiti. Prije 30 godina bio sam mali klinac na zadnjem sjedalu Land Rovera i putovao po cijeloj Europi na natjecanja, slušajući istu kazetu Parnog valjka koja se vrtila sa A strane na B stranu, sa A strane na B stranu. Budili se prije svitanja zore, tražili mjesta za poletanje. Upoznao sam tisuće ljudi, vidio sela iza Seoke po najgorim ili najljepšim zakucima svijeta koji inače nikad ne bi vidio i to je na mene ostavilo jedan trag. 30 godina kasnije imam nešto malo novi Land Rover, ali danas ja sa svojom ekipom i sa svojom obitelji putujem po istim tim natjecanjima i tražim taj isti osjećaj zadovoljstva koji pružaju baloni. E sad, to je možda malo teško opisati šta to baloni jesu, ali uz par ovih fotografija koje možda možete vidjeti, to je ono što ganjem. Ovo je rano jutro u Japanu, u Sagi, i Zagreb balon kojeg mi letimo na natjecanjima, koji je ogroman naš ponos, vodi put sa jedne utrke na drugu. Ili ovo je prizor leta iz Dovera u Calais. Ili recimo, imali smo čas sa balon klubom i doživiti nekakve velike trenutke za nas, primjerice, ovo je bilo prošle godine kad smo sudjelovali u rušenju rekorda u najvećem broju balona koji su ikad poletili u isto vrijeme na istom mjestu. 456 balona je letilo s jednog aerodroma u Francuskoj i svake dvije godine se ovaj event događa
i moći ćete ga popratiti i iduće godine. Bio je popraćen svugdje i imali smo nekako ono globalno svi osjećaj jednog velikog postignuća. Prelet preko La Mana je isto bio rušenje Guinnessovog rekorda u najvećem broju ljudi koji su, najvećem broju balona koji su preletili sa jedne strane na drugu i došli na kontinent. Sa Balon klubom organiziramo i dalje najdulji balonaški event u Hrvatskoj i pokušavamo nekako te balone približiti ljudima ovdje da dožive njihovu ljepotu. I ovo je naša zadnja ljepotica, balon od Varaždinske županije koji je cijeli oslikan sa Rabozinovom slikom Proslava cvijeća. To je najveća leteća reprodukcija umjetničkog dijela na svijetu i čini se najbolji ambasador onoga što Hrvatska je u budućnosti. I to je sve ovo što smo sad nabrojali produkt strasti. Strasti koje proizlazi iz zadovoljstva. E sad, šta je zadovoljstvo? Osim što sam ludo zaljubljen u balone, imam i svoju drugu strast. Ja sam psiholog, znanstvenik. Bavim se ljudskom motivacijom i ličnosti. Zanima me zašto ljudi rade ono što rade i što ih motivira da postižu više. I kad gledamo šta je zadovoljstvo, onda prvo shvatimo da zadovoljstvo može biti vrlo širok koncept, može biti zadovoljstvo brakom, zadovoljstvo izgledom, zadovoljstvo svojim postignućima ili zadovoljstvo generalno životom. U psihologiji zadovoljstvo se definira kao nekakav skup stavova ili osjećaja, pozitivnih stavova i osjećaja o vlastitom životu u određenom trenutku u vremenu. I kako tu baloni spadaju? Kako baloni uspiju u ljudima pobuditi zadovoljstvo? Kako jedan stvarno bizaran način letenja, bizaran je. Znači imate vreću punu vrućeg zraka, a ispod nje upletene na košari ste vi sa flašom propana i gorionikom. I to je to. Kako je to uspjelo postati jedan od najprepoznatljivijih turističkih doživlja, jedna od najtraženijih poklona ili jedna od stvari koja je gotovo svim ljudima na bucket listi? Krenulo je davno, 1783. balon su izumili braća Montgolfier. Oni su bili proizvođači papira iz malog grada u Francuskoj u Anoniju. I onda su napravili mali balon, pa malo veći balon i na kraju su napravili balon koji je bio dovoljno velik da ponese i ljude sa sobom. Balon na vrući zrak je bio prva letilica s kojom je čovjek ikada poletio. Ostvario je svoj tisućljetni san leta upravo kroz ovu jednu vrlo rudimentarnu i primitivnu letilicu. Ove balone su vrlo brzo zamijenili plinski baloni i bili su nestali stotinama godina i vratili su se 60. gore novog stoljeća. Amerikanac pod imenom Ed Yost je izumio balon kakav znamo danas. Sašio ga je od materijala, uzeo je tank sa propanom i neku led lampu mogli bi reći i poletio je. Iskužio da je fora i rekao je svima i ljudi su ubrzo počeli letiti. Ed Yost je nakon toga napravio niz velikih stvari, između ostalog i preletio Atlantik. Umro je 2007. sa 87 godina i u svom životu je vidio da je oživio jednu granu zrakoplovstva koja nije prije postojala i pokrenuo jedan pokret i sporta i jednog turističkog, ili čak ne turističkog, nego avanturističkog letenja koji je bio u potpunosti zaboravljen. I sad, vi morate shvatiti da osim što je malo modernizirao balone, Ed Yost nije puno stvari promijenio. Ovo je jedino kormilo koje mi imamo u balonu, a to je naš gorionik. Jedini način na koji mi možemo utjecati na naš balon je da ga grijemo ili hladimo. U doba kad putujemo na mjesec, u doba kad avioni postaju sve bolji, sve učinkovitiji, sve precizniji, kad se rakete spuštaju na plutajuće platforme, mi svoje letjelice možemo zgrijati ili ohladiti. I ljudi to i danas rade. I svaki dan žive samo da bi vrijeme taj dan bilo lijepo, da bi mogli zagrijati zrak u balonu i da mogu ići poletjeti. No što nam to pruža? Ovo. Tu si. Sam. Suspendiran 1000 metara iznad zemlje. U otvorenoj košari. Iznad tebe ogromna sfera. Puna vrućeg zraka i apsolutna tišina. Trenutak da se reflektiraš na svoju poziciju u svemiru, da se vrijeme oko tebe uspori. Ono što balon još pruža, jedan osjećaj odvajanja od vlastitog selfa.
kad plutate 5 metara iznad drveća, dolazite najbliže onome što se događa u nama kad sanjamo da letimo. Ruku možete tako prošnje i popričati s susjedom, recimo, bi li se trebao spustiti na gemišt ili ne. Ko već o tome sanja. No, balon nam daje jedan osjećaj koji je vrlo specifičan i u psihologiji tek nedavno istraživan, a to je osjećaj koji je miks oduševljenja, sreće, strahu poštovanja, pa čak i straha. U engleskom postoji izvrsna riječ za to, zove se awe, ili ti izvedenica od awesome je izvedenica od ove riječi. Koji je to osjećaj? To je osjećaj koji prvi put doživite kad vidite Grand Canyon, kad uđete u ogromnu staru katedralu, kad se susretnete sa jakim dijelima ili jakim idejama, kad razmišljate o Bogu, o smislu života, o beskonačnosti svemira. To je osjećaj koji vas čini poniznima. I to je ono što baloni pružaju. Stave vas na vaše malo mjesto, vrijeme se uspori, imate vremena reflektirati o stvarima koje inače nemate u životu. I ovo je fantastična emocija. Učinci su puno veći nego samo razveseliti nekoga. O čini ljude altruističnijima, čini ih da vjeruju da vrijeme sporije prolazi. Fantastične stvari se događaju kada uspijemo ovaj gotovo religiozni osjećaj u sebi izazvati. Balon je stroj za izazivanje oa. Baloni su awesome. Moja draga prijateljica Mihaela, koja je istražuje upravo ovu emociju, radila je istraživanje na pilotima koji su letili na svjetskim zračnim igrama u Dubaju 2015. godine. Mi smo imali priliku biti jedan od balona koji je poletao na obali, letio preko ljudski napravljenih palmi kroz nebodere i sletao u pustinji sa devama. Ljudi koje ja znam da su prekaljeni piloti, vidjeli su sve, su plakali ko male bebe. To je bio taj osjećaj. Osjećaj potpune odvojenosti od svega prizemnog i izgubljenja sebe u našoj okolini. Sad se čini da je to dosta ovako letjelica u kojoj se moraš u potpunosti prepustiti i ne možeš ništa napraviti, ali to nije istina. Baloni imaju i natjecanje. Natjecanja testiraju vještinu pilota da ipak neupravljivi sustav upravljaju. Naš prosječni nekakav zadatak na balonaškom natjecanju je doći na određenu koordinatu. Sad zamislite, nemate volan, nemate kormilo, imate samo izlistanje vjetrova na različitim visinama. Kompjuter, visinomjer, GPS, ajmo. Natjecanje u balonima zahtijevaju koncentraciju, zahtijevaju fantastičnu pripremu, zahtijevaju koordinaciju sa članovima zemaljske posade koja će biti tamo na cilju, koja će mjeriti vjetar. Vi koji morate u letu održavati razinu letenja savršenom i temperaturu u balonu u 1 Celzijev stupanj. I vaš navigator koji u svakom trenutku mora znati gdje ste i kad se morate spustiti da ulovite onaj vjetar koji će vas dovesti do cilja. I sad, ako vam se čini da nema šanse da upravljaš sa ogromnom vrećom vrućeg zraka i dođeš na cilj, evo vam je recimo jedan primjer sa Europskog prvenstva prošle godine, a to vam pokazuje, znači svi ovi markeri se bacaju kad se dolazi na cilj, ovaj križ je cilj. I zadatak mene kao pilota je baciti dva markera u ova dva trokuta i jedan bliže drugome. Ovo je nekakvih pola metra i bili smo 15. Znači, preciznost s kojom ljudi uspiju ovu nerealno neupravljivu letjelicu dovesti do cilja je nevjerovatna. I to je druga stvar koja balone čini posebnima, a to je izazov. Nema luđe stvari od pokušat natjerat ogromnu vreću zraka bez kormila i volana da dođe na mjesto na koje ti baš hoćeš da dođe. I to naravno ne uspije uvijek, ali kad uspije, osjećaj je toliko dobar i toliko te nagradi da zauvijek ostaneš uhvaćen u tom vrtlogu emocija. I upravo zato nekako vjerujem da su baloni jedan savršen način postizanja zadovoljstva, ali jedna metafora za život. Mi kao i baloni dolazimo u različitim veličinama, oblicima, bojama i različitog kapaciteta, ali svi imamo u sebi potencijal za ostvariti onaj jedan fantastičan let. Polećemo sa različitih mjesta, nekom će let ili život biti teži, nekom će biti lakši. Isto tako, kada krećemo na naš let,
pretvaramo potencijal koji imamo, naš plin koji je u našoj košari, sa našim radom i idejama i učenjem, to je naš pogon, to je naša vatra. I što više radimo i što više tu vatru stvaramo, to smo više u kontroli za vrijeme našeg života. I možemo birati kako ćemo letiti. A biramo kako ćemo letiti onako kako nam na kraju paše. Svako ima svoj stil, svako ima svoju metodu, svako ima svoju ideju kako će doći do cilja i svako mi cilj na kraju dana drugačiji. Ovo je primjer dolaska na cilj u Sagi 2015. Evo nas. Stižemo, op, još malo, bacili, još ve, a, bravo, to je to. Ono što vidite ovdje je da svi baloni idu u različitim smjerovima. I to je posebno Sage, da se vjetar stalno mijenja, a to je i život. Balon te nauči poniznosti. Kad si sve pripremio, stavio si na pravo mjesto balon, poletio si, imaš jako dobru prognozu, ekipa je tamo, balon je ganc novi, flaše su pune, ti si poletio, cilj je tamo, stavio si ga u kompjuter, ali vjetar okrene i ti kreneš ići lijevo. I ljevije, i još ljevije, i gotovo. I šta sad? Pomiriš se s tim, sletiš i sutra je novi let. I to te nauči da ne možeš u životu, u svakom trenutku, napraviti ono što si baš htio, kog god si ti za to pripremio. I nije uvijek sve tvoja krivica. Ali isto tako, možda najljepša stvar koju ti balon može naučiti je da je život jedno putovanje. I osim što ćeš ti sam letiti, trudit se, putovat, ono što možeš napraviti je povest nekog sa sobom. I isto kao što balon izmili osmijeh na lice svakog koga vidi, u životu imamo i mi šansu to napraviti. I dotaknuti tuđe živote i ostaviti ih boljima nego što su bili. I zato su meni baloni izvor zadovoljstva i zato ja mislim da kroz balone svi mi možemo na neki način razumjeti bolje što nas čini sretnima.